Kako se rodila ideja da se kandidirate za gradonačelnika Splita? Pa mislim da je situacija takva da je, iako mi se prije par godina činilo da više nema nikakvog smisla se angažirati politički, da je situacija takva da je Split iz loše vlasti upao još goru u posljednje 4 godine i da današnja situacija je takva da naprosto ne postoji na ljevici, konkretno govoreći, nitko ko vjerodostojno zastupa takvu vrstu stavova. I mislim da je bilo potpuno suludo ne kandidirati se na ovim izborima i ne ponuditi nekakvu istinski lijevu opciju. I zbog toga smo išli i u suradnju s Radničkom frontom, dakle da zaista pokrijemo cijeli lijevi politički prostor u Splitu.